Poštovani gledatelji, dobar dan. Oko 680.000 računa građana je blokirano, a iznos nepodmirenih obveza iznosi 21 milijardu kuna. Rekao je to ministar financija Slavko Linić predstavljajući Saboru izmjene zakona o potrošačkom kreditiranju kojima bi se trebala pojačati zaštita korisnika kredita. O ovoj temi danas razgovaramo s koordinatorom pravnog tima udruge Franak, Goranom Aleksićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Evo, predlažem da kao uvod u današnji razgovor prvo pogledamo prilog na ovu temu pa ćemo prokomentirati. Vlastiti krov nad glavom Juliju je stajao i više nego što je računala. Kredit za stan od 39 kvadrata podigla je u švicarskim francima. Prva rata mi je bila 3.270 kuna i kamata 4,2%. Da bi mi cijelu prošlu godinu, duže već vrijeme, cijelu prošlu godinu i ovu, rata bila 5.380. Znači, samo je porasla za 2.110 kuna. Međutim, to banci nije bilo dovoljno što je divljao kurs i što su oni profitirali na kursu. Oni su meni za to vrijeme dizali i kamatu. I to sa 4,2 najprije na 5 i nešto, da bi digli još jedanput na 5,74. Znači, to je nevjerojatna pohlepa i nevjerojatna bezobraznost u stjecanju profita. Kredit će otplaćivati 20 godina. Svakodnevno joj je noćna mora pomisao na gubitak stana. To vam je život u vječitom strahu. Ja ne smijem biti bolesna, ako odem na bolovanje, ništa. Ne smije mi pas plaća, ne smijem promijeniti posao, ja ne smijem ništa. Ja se bojim disati. Ja do 65. godine ne mogu razmišljati o cipelama kao normalan čovjek. Nema ništa. Samo plaćam ono što moram platiti i sve ostalo je pod ključem. Upravo zbog ovakvih situacija, ministar financija odlučio je uvesti izmjene u Zakon o potrošačkom kreditiranju. One propisuju da banke ne mogu provesti nikakvu promjenu odnosa s korisnikom kredita ili minusa ako ga prvo ne obavijesti pisanim putem. Na stambene kredite maksimalna kamatna stopa bila bi nešto više od 5%. Banka je dužna potrošača obavijestiti o umanjenju ili ukidanju dopuštenog prekoračenja po tekućem računu najmanje 30 dana ranije, a mora mu omogućiti otplatu kroz godinu dana uz kamatnu stopu po dopuštenom minusu, bez dodatnih troškova. Predlaže se uvođenje fiksnih marži. Ideje se mnogima sviđaju. Podržavam. A valjda bi trebalo biti bolje. Najde napokon nešto malo više orijentirano prema klijentu, evo recimo to tako. Kažem, dovoljno je dobro to što banka mora, znači, obavijestiti nekoga čisto, znači, o promjenama, uvjetima, onome što namjerava napraviti i tako dalje, a ne čisto ono preko noći, da jednostavno ljudi mogu reagirati ako im već to ne odgovara, da pronađu ili drugu banku ili nekakav drugi proizvod koji banka nudi. U Hrvatskoj udruzi banaka svjesni su da se položaj dužnika mora olakšati, no ne slažu se sa svim predloženim stavkama. Ministarstvo je predložilo u ovom nacrtu zakona nekakvo vraćanje na nekakve početne marže, na početne kamatne stope, što je zapravo najveća primjedba na taj zakon, jer jednostavno je, može se reći, neprovedivo. Ne možete vi naći fiksnu maržu za nešto što nije postojalo ni parametri ni ništa u vrijeme kad su se krediti davali. Kod ugovora o kreditu kod kojih je tečaj porastao više od 20%, kamatna stopa i fiksna marža ne bi smjele biti više od početnih. Budući da su banke već počele slati obavijesti o fiksnoj marži, ministar Linić građanima poručuje da ne moraju prihvatiti i samo trebaju čekati ovaj zakon, a ovom zakonu je jasno rečeno da se ugovorena marža ne može mijenjati. Prema tome, sugestija svim građanima, ne prihvaćajte nove uvjete. Ako je ugovorena marža koju ste dobili bila niža, jednostavno nemojte od toga odstupati. Da se sve moglo i ranije regulirati, Julija ne sumnja. Cijela ta akcija oko kamata i brige za svoje građanstvo je zakasnila najmanje 2 godine. Zakasnila je. Mi smo sad već financijski toliko iscrpljeni, a ne da nemam nikakve ušteđevine, nikakve kune sa stranu. Ja sam potonula u minuse. Razumijete? I sad najmanji događaj u mojem životu meni sve to ruši kao kula od karata. U Hrvatskoj trenutačno oko 270.000 građana ima blokirane račune, a iznos nepodmirenih dugovanja iznosi 21 milijardu kuna. Hoće li im zakonske izmjene pomoći, tek treba vidjeti. Evo, gospodine Aleksić, čuli smo više strana uključenih u ovu problematiku, i građane, i banke, i ministra Linića. Možete ovako ukratko reći zapravo što gube banke predloženim izmjenama zakona, a što građani dobivaju? Banke ne gube, banke će imati manji profit i dalje će imati profit, prema tome one ne gube.
nego samo ono što su bezobrazno previše uzimale, sad će se malo smanjiti. Građani dobivaju pravnu i ekonomsku sigurnost, pogotovo građani s valutnom klauzulom švicarski franak koji su podigli takve kredite, jer će im se konačno rate smanjiti na određeni iznos koji je relativno prihvatljiv. To još uvijek nije onaj iznos koji je bio na početku otplate kredita, ali će biti jedno relativno olakšanje, bit će im lakše otplaćivati svoje dugove. Što to konkretno znači? Za koliko bi se rata kredita u postocima smanjila od 1. siječnja 2014? Ako prođe ovaj prijedlog kakav je bio na prvom čitanju u Saboru, rate bi se mogle smanjiti od 10 do 25%. Sve ovisi o tome u kojem trenutku je netko dizao kredit. S tim da oni koji će imati rate manje 10% neće biti oštećeni, jer oni sad mogu misliti kako nisu u istom položaju kao netko drugi ko će imati smanjenje 25%. Zato jer su to ljudi koji su podigli kredite 2004. i 2005. godine. To su ljudi koji imaju u usporedbi s nekim koji je podigao kredit 2007. godine isti kredit u istom iznosu kuna, imaju puno manje rate, ne puno manje, ali nekih 10% manje rate zbog toga što su podigli manje švicarskih franaka. Zaduženi su za manje švicarskih franaka jer je tada franak bio jači. Dobro, zapravo nitko od njih, gotovo nitko nije ni vidio švicarske franke, svi su zapravo dobili kune. To je točno, ali zaduženje je u francima, to je činjenica. Znači, dok je valutna klauzula zakonski prihvatljiva, to je tako i od toga ne možemo pobjeći. Presuda u kolektivnoj tužbi nepravomoćna je proglasila valutnu klauzulu švicarski franak ništetnom, međutim, to je nešto što tek moramo dočekati i to nema veze sad s ovim zakonom koji treba biti donesen. Ovaj zakon se bavi samo kamatom. Što je s promjenjivom kamatnom stopom? Vi Pa zapravo tvrdite da je ona nezakonita. Do 1.1.2010. godine nisu financijski zakoni nikako regulirali metodologiju izračuna promjenjive kamatne stope. Metodologija izračuna promjenjive kamatne stope proizlazila samo iz odredaba Zakona o obveznim odnosima, jer Zakon o obveznim odnosima je jasno i decidirano propisao da ugovorna činidba mora biti odrediva. Da bi ugovorna činidba bila odrediva, u ugovoru moraju postojati podaci na temelju kojih se činidba mora obaviti. Promjena kamatne stope je činidba. A banke su ugovorile s klijentima neodredivu činidbu zato jer su odredile da one same svojom odlukom mijenjaju kamatu kada hoće i koliko hoće, sve do iznosa zatezne kamate jer je to granica. Da, dakle to nije bilo definirano u onom prvotnom ugovoru na koji se način može mijenjati ta kamatna stopa, već su to banke proizvoljno činile. I sad prijedlogom izmjena Zakona o potrošačkom kreditiranju vraćamo se na početak i na temelju početne kamate potrebno je odrediti fiksnu maržu. Kako će se u budućnosti određivati, odnosno ograničavati kamate na kredite? Nećemo govoriti o ograničenju, nego o načinu kako se određuje promjenjiva kamatna stopa. Znači, promjenjiva kamatna stopa u ovim kreditima u kojima ona nije ugovorena na pravilan način, određivat će se tako da će od početne kamatne stope biti oduzet promjenjivi parametar, a to je Libor, 6-mjesečni, 3-mjesečni ili godišnji, nema veze kako banka odredi, i iznos koji se dobije bit će fiksna marža. Na današnji dan fiksnoj marži se doda današnja vrijednost Libora i to je današnja kamata. I to nije retroaktivno. Mnogi pričaju, govore kroz medije da je to retroaktivno. A banke recimo tvrde, čuli smo iz Hrvatske udruge banaka da se zakon primjenjuje retroaktivno. Onaj ko govori da je ovo retroaktivan zakon govori gluposti. Ja to javno sad mogu reći da je to glupost. Objasnite zbog čega. Zato jer je retroaktivno ono što se primjenjuje unazad. Ovaj zakon primjenjivat će se u buduće, a metodologija pomoću koje će se doći do promjenjive kamatne stope uzet će u obzir neke podatke s početka kredita. Ali to je metodologija, to nije retroaktivni zakon. Dobro, što je s onim dijelom onda kredita koji je otplaćen prije primjene zakona ili s onima koji su otplatili cijeli kredit u švicarskim francima prije zakona? Takvi ljudi moći će isključivo privatnim tužbama dobiti svoju odštetu. Znači to je isključivo na privatnoj osobi? Tako je, na građanski sud i nema drugi. Koje su onda najviše dopuštene kamatne stope koje će biti ako se usvoji ovakav prijedlog zakona? Dobro, ovaj dio i na potrošačke kredite i na dopuštene minuse. Dobro, ovaj dio promjenjivoj kamatnoj stopi nema veze toliko s ograničenjima, jer ograničenje je u stvari referentna kamatna stopa. Ako je kamata bila recimo 4,2%, a Libor je bio 2,6%, to znači da je fiksna marža 1,6%. Danas je Libor negdje 0,3%, takva kamata bi danas trebala biti 1,9%. Ograničenje je Libor. Koliko će Libor rasti, toliko će rasti i kamata. Međutim, postoji ovo drugo ograničenje koje predlaže ministar Linić u Zakonu o potrošačkom kreditiranju, a to je da se svi krediti, stambeni krediti, ograniče na prosječnu kamatu stambenih kredita plus
plus 1/3, čini mi se, nisam siguran, tako nešto. Plus 1/3. Znači za 30% maksimalna kamata na stambene kredite moći će biti za 30% veća od prosječne kamate za proteklu godinu. Kakav je vaš stav u tom prijedlogu ministra Linića? Vi ste i neke svoje prijedloge poslali u ministarstvo vezano za izmjene zakona. Naš prijedlog se ticao izmjene ove promjenjive kamatne stope. To je naš prijedlog je u biti prihvaćen u Zakonu o potrošačkom kreditiranju i mi smo s tim dosta zadovoljni. Osim što fali još jedna rečenica kojom bi se bankama propisalo da moraju ponuditi više varijanti. Jer moguće su 3 varijante u biti promjenjive kamatne stope, jer postoje 3 referentne kamatne stope, pa u skladu s tim banka bi trebala imati obavezu da ponudi 3 moguća rješenja. A u vezi sa ograničenjem kamatne stope mi smo imali neke prijedloge, ali nismo se time previše bavili. Znali smo da to mi ne možemo previše na to utjecati, ali ono kako bismo mi voljeli da to izgleda je u stvari da se gleda prosječna kamata na stambene kredite u EU, a ne u Hrvatskoj. Znači, prosječna kamatna stopa u Uniji plus 1/3. To bi već bilo puno prihvatljivije. Takva prosječna kamatna stopa u Uniji je 3,37 čini mi se, tako nešto, da. Dobro, inače, citirat ću vašu udrugu, tvrdite da će promjena ovog zakona biti jedna od najvećih stvari koje je i jedna vlast učinila za građane. Ali samo ako bude ovakva kao što je predloženo. Ako se u međuvremenu... Postoji mogućnost da se stvari promijene. Što očekujete tu? Hoće li ministar Linić popustiti pod pritiscima? On je i o tome govorio otvoreno u Saboru. Ja koliko sam shvatio njega i koliko ga poznajem iz medija, ne bi smio popustiti jer je on prilično odlučan ministar. Međutim, ja ne mogu znati što će se dogoditi sutra, jer već sam vidio prijedlog Odbora za financije koji je popustio pod pritiskom banaka. I Odbor za financije prihvaća prijedlog izmjena Zakona o potrošačkom kreditiranju, ali predlaže da se upravo ovaj dio o promjenjivoj kamatnoj stopi promijeni u skladu s onim što predlaže Hrvatska udruga banaka. Dakle, popušta se Hrvatskoj udruzi banaka sa strane Odbora za financije, međutim, ministar ne mora biti da će on popustiti pred tim. S druge strane, mi smo tražili da nas taj Odbor za financije primi, da čuje naše argumente. Što su rekli? Ništa, nisu se uopće htjeli javiti. Dakle, mi koji biramo zastupnike Hrvatskog sabora, mi nismo primljeni u Odbor za financije dok se prijedlog Hrvatske udruge banaka prihvaća. Što mislite vi o tome? Što mislite vi? Što misle građani i oni koji su... A vi ste isto građanin kao ja. Što mislite o tome da vi birate nekoga, taj netko vas neće primiti? Naravno, mislim da to nije dobro, da su vas trebali barem primiti, saslušati, dakle, oni nas ignoriraju nas i prihvaćaju prijedlog Hrvatske udruge banaka. Ograničavaju se i naknade za bankarske usluge, barem prema prijedlogu, konkretno na koji način, što će se tu... Pa ja to baš nisam previše pratio jer me to previše ne zanima. Mene zanima promjenjiva kamatna stopa. Osim ovih prijedloga koje ste spomenuli, je li još u nekom smislu trebalo mijenjati Zakon o potrošačkom kreditiranju? Je li bilo još nekih prijedloga sa strane vaše udruge? Stambenu regulativu bi svakako trebalo posebno propisati. Međutim, to ne mora biti Zakon o potrošačkom kreditiranju, to može biti poseban zakon o stambenom kreditiranju, gdje bi se donijeli daleko povoljniji uvjeti kreditiranja nego za nešto drugo, pošto je i to prije svega za rješenje stambenog pitanja. Znači, ne stambeno kreditiranje za drugu, treću i 15. nekretninu, nego samo za stambeno kreditiranje za stvarno potrebe stanovanja. I da ljudi koji kupuju stan koji im je životno potreban, da oni imaju povoljnije uvjete nego netko tko kupuje stvarno stan za nekakvu, da mu bude ljepše u životu, da ima gdje otići na more, u planine i takve stvari. Znači, tu bi se moglo nešto napraviti. Dobro, htio bih još malo da i prokomentirate. Banke naravno se ne bi složile s vašom ocjenom da one ništa ne gube. Bilo je objavljeno, Bloomberg čini mi se objavio da bi Linić sa svojim prijedlogom izbio oko 350 milijuna kuna dobiti. Oni tvrde da je to zapravo uplitanje u tržišno poslovanje, uplitanje države u tržišno poslovanje, što je zapravo nedopustivo. Bloomberg to ne tvrdi, to tvrde banke. Banke? Da, Bloomberg govori o ovih 350 milijuna. Banke tvrde da je to uplitanje u tržišno poslovanje, u tržišne odnose, međutim nije. Radi se o tome da su banke ugovorile nezakonite ugovorne odredbe. Ugovorna odredba u kojoj se kamata mijenja odlukom banke bez ikakvih parametara, bez formule, bez ičega, ništetna je po Zakonu o obveznim odnosima. Dakle, ovo nije diktat politike nad tržišnim odnosima, nego je to diktat prava nad politikom. Diktat prava nad tržišnim odnosima. Ministar Linić samo pokušava ono što je pravno ništetno
dovesti u zakonite vode. I ja sam zadovoljan jako da je Ministarstvo financija shvatilo problem. Mogu samo se nadovezati na Republiku Srbiju. Republika Srbija je Tamo ima zanimljivih primjera. Republika Srbija je 2011. godine donijela isti takav zakon kao što se sad kod nas predlaže, gdje su banke morale, upravo zato jer nisu odredile formule na temelju kojih se mijenja kamatna stopa, morale su odrediti fiksnu maržu i promjenjivi dio u kamati i to na temelju početnih uvjeta. Tamo se banke nisu dizale na zadnje noge. Niko se nije pobunio, zato jer je Narodna banka Srbije to odredila bez ikakvih pritisaka, zato jer imaju pravne stručnjake koji su to shvatili. Naprotiv, Hrvatska narodna banka i dalje na svojim stranicama drži obavijest da je, obavijest potrošačima, da je administrativna odluka banke zakonita stvar. To uopće nije zakonita stvar. Zato smo ih i prijavili DORH-u koji još uvijek nije poduzeo ništa u vezi s tim. Da, što onda očekujete? Kako će se rasplesti cijela stvar ovako kao što je zapravo u Srbiji pozitivno završila po one koji su dizali kredite ili nekako drugačije? Apsolutno. Očekujem da ministar Linić ostaje dosljedan onome što je govorio do sad. Dobro, i što biste onda savjetovali, evo na kraju smo emisije, građanima koji imaju kredite u švicarskim francima i ne samo u francima na kraju? Pa ja se nadam da će uskoro biti donesene te izmjene zakona o potrošačkom kreditiranju onako kako treba izgledati, kao što su predložene uz jednu malu dopunu, ove 3 varijante što sam rekao. I građani nek se malo strpe do 1. mjeseca i imat će značajno olakšanje u svojim kreditima, od 10 do 20%. I nek se ne ljute oni što će imati 10%, zato jer oni cijelo vrijeme otplate kredita imaju povoljnije uvjete nego oni koji će imati 25%. Da, ovisi dakle od toga kad su digli kredit. Tako je. A za onaj dio koji su već otplatili mogu dizati... Mogu dići privatne tužbe, ja ne mogu savjetovati nikom da diže privatnu tužbu. Samo govorimo o mogućnosti. Nemam pravo, ali mogućnost postoji. Opet mogu spomenuti Republiku Srbiju gdje ima već preko 20-ak ima nepravomoćnih presuda u privatnim sporovima zbog ništetne promjene kamatnih stopa. I tamo to ide već kao od šale, rekao bih. Čak i Narodna banka Srbije je preporučila bankama da same izračunaju koliko su dužnici preplatili kamate, odnosno svoje rate, i da im vrate te iznose dobrovoljno, da izbjegnu sudske troškove i zatezne kamate. I banke su to čak i prihvatile, međutim, oni dužnici koji mogu čekati, vjerojatno će čekati ipak sud jer im je to puno povoljnije. Pa evo da završimo, znate li kad ide zakon u drugo čitanje, kad bi mogao biti usvojen? Pa to bi trebalo biti ovog tjedna, sljedećeg tjedna, ali primjena je od 1. siječnja 2014. tako da je to najvažnije, ako bude sve u redu. Gospodine Aleksić, puno hvala na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko za danas o ovoj temi. Ostanite dalje uz televiziju 24 sata. Vidimo se ponovno za tjedan dana.